dakle to su po 4 računala, ja moram reći 4 radne, po 4 rabljena računala, ali koja su, srce im je promijenjeno, tako da su oni, ajmo reći, kao novi. Pa evo, prije svega zbog toga, kad smo zajedno sa svojim zamjenikom, gospodinom Banjačićem, resornim i Šančićem, pričali koje škole, jer mi to trebamo na neki način prodati na licitaciji, na javnoj dražbi. Rekli smo idemo dati školi u Ogulinu, područnoj školi Zagorje, kao školi koja je u 2000 prošloj godini proglašena za najbolje uređeni školski vrt u Hrvatskoj i osnovnoj školi Žakanje koja je također dobila tu nagradu. Onda smo došli do spoznaje da Žakanje već ima. A, evo, igrom slučaja, osnovna škola Vladimir Nazor, područna škola Zvečaj, Generalski stol i Bukovje, došli smo do spoznaje da baš im nisu opremljeni, da nemaju, onda smo rekli idemo dati u osnovnu školu Vladimir Nazor Duga Resa, u području školu, prije svega smo mi računali na Zvečaj, ali ravnatelj je taj koji odlučuje gdje će se rasporediti po područnim školama.